i evo ukratko ću vas izvijestiti o tijeku 68. plenarnog zasjedanja Hrvatske biskupske konferencije koje je, kao što znadete, trajalo od utorka 9. travnja do danas. Uz članove Hrvatske biskupske konferencije na dijelu zasjedanja sudjelovao je i apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, te biskupi gosti iz drugih zemalja, preciznije iz Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Mađarske. Na zasjedanju se raspravljalo o planovima i već konkretno poduzetim koracima u svezi proslave svete jubilarne godine 2025. 1100. obljetnice nacionalnih splitskih crkvenih sabora. Zatim govorilo se o uspostavi odbora i ureda za pastoral branitelja, članova njihovih obitelji i stradalnika Domovinskog rata kako bi na što učinkovitiji način doprinijeli njihovim duhovnim potrebama i zacjeljivanju ratnih rana. Osim toga, govorilo se o izazovima pastoralne brige za strance, te o problematici ovisnosti, napose o ovisnosti o kocki, koja izravno i posredno pogađa sve veći broj pojedinaca i obitelji. Konačno, bilo je govora i o katoličkim školama i drugim odgojno-obrazovnim ustanovama. Konkretnije će vam ove teme, a to je proslave svete godine 2025. i 1100. obljetnica nacionalnih splitskih sabora. Plenum je donio odluku o osnivanju odbora. Na čelu tog odbora je monsignor Jure Bogdan. Prihvaćen je i okvirni program proslave, prije svega što se tiče upoznavanja šire javnosti, osobito mlađih, organizirat će se vjeronaučna olimpijada na tu temu. Sredstva, odnosno sadržaj olimpijade je već praktički pred završetkom. Ona je prihvaćena u Agenciji za odgoj i obrazovanje i ona će se sljedeće godine provoditi u školama našim. U domovinu, grkokatolici, oni koriste crkve križevačke eparhije i imaju svoju liturgiju, oni se broje na tisuće. Zajedno se organizira život duhovni, a od 1. srpnja bi prema razgovorima trebao u Hrvatskoj doći jedan svećenik Filipinac koji bi onda preuzeo i pastoralnu skrb za Filipince. Dakle, naša je nakana, ako je to ikako moguće, organizirati dolazak njihovih svećenika, da oni brinu svaki za svoje. I zatim se tu postavlja pitanje uključivanja tih radnika i u naše društvo, a to ne ide bez učenja jezika i prihvaćanja nekih vrednota i pravila koje mi ovdje živimo. To su veliki procesi pred nama i veliki zadaci, ali o njima smo pokušali nešto razmišljati. Po svojim dječjim vrtićima, osnovnim školama, srednjim školama i učeničkim domovima. Evo nekoliko naglasaka. Jedno od glavnih pitanja u tom pogledu jest status koji navedene ustanove imaju u pravnom poretku Republike Hrvatske. Naime, Zakon Republike Hrvatske o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi priznaje samo dvije vrste osnivača, javne i druge. Među ovim drugima su privatne škole, te se u javnom prostoru katoličke odgojno obrazovne ustanove gotovo redovito svrstava i među takve. Stoga je jedno od veoma važnih pitanja definiranje statusa katoličkih odgojno obrazovnih ustanova u pravnom poretku Republike Hrvatske. Hrvatska biskupska konferencija nastoji da se to utvrdi novim ugovorom s Vladom Republike Hrvatske o katoličko-odgojnim obrazovnim ustanovama. Biskupi su istaknuli da katoličke odgojno-obrazovne ustanove nisu osobe privatnog prava, nego nedobitne, odnosno neprofitne ustanove.
neprofitne pravne osobe, izjednačene s osobama javnog prava, ali s posebnostima koje čine katoličkim. Tako katoličke osnovne i srednje škole valja u potpunosti glede svih pitanja izjednačiti s javnim odgojno-obrazovnim ustanovama s njihovim katoličkim specifičnostima. O tom izjednačavanju govori zapravo i ugovor između Svete Stolice i Republike Hrvatske o suradnji na području odgoja i kulture. Te ustanove imaju status u skladu s pravilima kojima se one uređuju i s posebnostima koje ih određuju kao katoličke ustanove.